Oni su Hrvatska. Naziv je igrano dokumentarnog filma Udruge žene u domovinskom ratu Zadar, prikazanog u Domu HVIDRA-e, a koji na domoljuban način govori o pogibiji hrvatskih branitelja iz Slavonskog Broda u zadarskom zaleđu, mjestu Kašić. Kako je bilo raditi na filmu? Sam projekt bio dosta zamoran, pošto se radilo preko ljeta. Bile su visoke temperature, mi u vojnim opremama, ali, Bože moj, dalo se izdržati. Kroz taj film zapravo smo naučili više o vrijednostima rata nego što smo kroz cijelu osnovnu i srednju školu naučili. Tako da, jako poučno i jedno lijepo iskustvo. Meni je bila osobita čast što uopće mogu glumiti, bar u ovom mom liku, nešto što je Hrvatska. I otac i majka su mi bili hrvatski branitelji, tako da je nekako posebno to da mogu nastaviti taj put. To nekako kad bi sažala cijeli dojam. Udruga HVIDRA je počašćena što je dobila mogućnost da prezentira taj film. To nije film, da mi kažemo, nešto spektakularno. To je jedna poruka koja se kroz film, ako budete vidjeli i gledali, jel, pa ćete vidjeti da kroz taj film ima jedna poruka. Kroz film ćemo i primiti tu poruku. Potrudili su se da pošalju jednu poruku o toj Maslenici, jer to je dio brigade, to je brigada sa našeg područja i naše postrojbe koje su bile dole, a to je Udruga veterana 3. gardijske brigade, znači sljednica te brigade 3. Oni će preuzeti taj domaćinski dio, da tako kažem, jel su i nosioci te operacije Maslenice. Taj dokumentarni film, mi smo u dogovoru sa ženama iz Zadra, koje su nositelji tog filma, to je dokumentarno igrani film, dogovorili da ga danas u HVIDRA-i prikažemo što našim članovima, što ostalim građanima grada Slavonskog Broda. Mi zapravo dolazimo iz Zadra, iz Zadarske županije, koja je evo prije nekoliko dana imala 25. obljetnicu oslobodilačke akcije Maslenica. Dolazimo ovdje izraziti zahvalnost svim Brođanima koji su branili naš grad, našu županiju i mnogi su ostavili svoje živote, ne samo u Kašiću kao jednom mjestu strašne pogibije i tragedije, već i u okolnim mjestima u Zadarskoj županiji. Udruga žene zajedno s glumcima, amaterima iz filma prilikom posjete Slavonskom Brodu odlučila je na poseban način odati pijetet na spomeniku poginuloj djeci prekinuto djetinjstvo. Ogrnute hrvatskim zastavama, članice udruge držale su i čitale imena poginule djece, njih 28. Spomenko Ećimović, 15 godina. Ivana Petrović, 4 godine. Dolazimo, kažem još jednom, kao hrvatske majke i žene s osjećajem posebnog pijeteta prema obiteljima koji su izgubili svoje najmlađe članove obitelji i na jedan poseban način želimo i reći kolika je to žrtva i na neki način opomenuti sve nas da se moramo osvijestiti, da moramo na neki način više vrednovati žrtvu ne samo djece, hrvatskih branitelja i svih onih vrijednosti koje je Domovinski rat iznjedrio. Svjedoci ste da smo često u Brodu i da se sjećamo cijelog jednog razreda po broju stradanja djece. Nažalost, veliki broj stradanja. Ja sam jedan od ljudi koji evo 9 godina uspješno sam uspio organizirati jednu hodnju hodočašće branitelja vojske i policije u Voćinu, koji je zaista puno stradalo. Dolazim iz Županije Virovitičko-podravske koja ima 103 civilne žrtve. Znači, poznata su mi stradanja diljem Hrvatske kroz brojne projekte, pa i ovo je jedan vid podrške, dolazak pomoćnika ministra. Film Oni su Hrvatska nastao je prema priči brigadira Hrvatske vojske Ivice Matešića Jeremije. U njemu je glumilo ukupno 40 djece i unuka hrvatskih branitelja i žena udruge. Potresna priča zabilježena je, kako je istaknuto, da se pogibija 35 hrvatskih branitelja iz Slavonskog Broda u Zadarskom zaleđu nikada ne bi zaboravila.